Poštovani gledalci YouTube kanala Živa istina, nalazimo se u javnoj ustanovi Osnovna škola Čelić, gdje ćemo svakako i ovdje podijeliti paketiće za djecu od 1. do 9. razreda. Sa mnom u društvu je učiteljica Murisa, koja evo obraća se u ime kolektiva Osnovne škole Čelić. U ime svih učenika i nastavnika Osnovne škole Čelić zahvaljujemo se svim donatorima na prigodnim paketićima povodom nove godine. Dječji osmijeh govori više od 1000 riječi. Sretnu i uspješnu novu godinu svim učenicima, nastavnicima i svim građanima općine Čelić žele uposlenici javne ustanove Osnovna škola Čelić. Eto, hvala lijepa, hvala lijepa. A sada svakako pristupimo samoj podjeli paketića. Krenut ćemo od ovih. Ovdje, ovo je koji razred? Osmi razred. Ajmo ovako, jedno po sada ćemo mali. Ovo je koji rad? Prvi rad. Ja ću ovako pošto. E, tako, ajmo. I samo do učiteljice. Ajmo sljedeći. Izvoli. Ajmo dalje. Sljedeći, ajmo. Izvoli, učiteljice. Tamo poredaj im svima. Prvočići će da izvedu jednu pjesmicu. Šta su pripremili za ovaj put? Poslušajmo. Inače, čovjek koji je zaljubljenik u muziku, kompozitor i svakako YouTube kanal Živa istina. Evo, mi smo se potrudili da uveličamo ovo naše druženje i svakako ostala ekipa koju vidite ovdje, svi će da dobiju ono što smo pripremili za vas. Hvala lijepo, svima.